Za vizualno punije usne prvo koristimo NYX olovku za usne u boji identičnoj boji usana. Povlačimo crtu oko 1 mm iznad prirodne linije usne. Istom olovkom zatim nanosimo boju na cijelu površinu usana. Nijansu tamnijom NYX olovkom za usne ponavljamo postupak, precrtavajući postojeće konture i popunjavajući rubove usana. Biramo NYX Lingerie Matte tekući ruž u nježno nude nijansi, nanoseći ga naizmjenično spužvastom četkicom, utapkavajući prstima i definirajući rubove zašiljenom četkicom za ruž. Konture usana definiramo NYX Wonder Pencil olovkom, kojom ujednačavamo sve nepravilnosti. Vaše pune usne su spremne.